Zanimljivi i smiješni događaji života djece danas su završili u veseloj kutiji. Ta će vesela kutija otputovati na dječji odjel onkologije gdje će tete pričalice djeci pročitati priče njihovih vršnjaka. Kad sam bio mali nisam znao što je to omekšivač. Mislio sam da je to sredstvo za čišćenje. Uzeo sam omekšivač i prolio ga po cijelcatoj kupaonici. Krenuo sam čistiti pod, a onda sam shvatio da su pločice jako, jako skliske. Tada je mama rekla da sam joj više odmogao nego što sam joj pomogao. Je li se i tebi dogodilo nešto slično? To je samo jedna od priča nastala u sklopu javnozdravstvene akcije Djeca za djecu. Maligne bolesti se ne dešavaju nekom drugom, dešavaju se svuda oko nas, svugdje gdje su u ovom slučaju i djeca prisutna, a to su osobito traumatični epizode u životu njihovih obitelji. U populaciji do 14 godina maligne bolesti su vodeći uzrok smrti. Godišnje na području Republike Hrvatske 150 do 180 djece oboli od malignih bolesti, a prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo u 2020. godini na području Primorsko-goranske županije 10 djece oboljelo od malignih bolesti. Ishodi malignih bolesti u mlađe dobi su puno pozitivniji nego kod starijih pacijenata. Čak 80% djece koja obole, konkretno od limfoma i leukemije, bitku protiv bolesti i dobije. Mi danas nosimo ove zlatne vrpce koje u principu simboliziraju borbu protiv zloćudnih bolesti u toj mladoj, odnosno u dječjoj dobi. One su podsjetnik na sve one male heroje koje sada vode borbu sa malignom bolesti. Kad se male i velike ruke slože, sve se može. I ta poruka zapravo da zdrava djeca šalju poruke dobrih želja bolesnoj djeci je važna s obe strane. Važna je za djecu koja se tako odgajaju i neizmjerno je važna za onu djecu koja su teško bolesti. Ovakve akcije povećavaju svijest o postojanju smrtonosnih bolesti u mlađoj populaciji, ali i naglašavaju važnost da kao društvo damo podršku djeci i njihovim roditeljima.